čokoladna torta sa kikiriki puterom sastojci za koru, 300 g mlevenog plazma keksa 100 mleka, 100 g rastopljenog maslaca 100 g šećera u prahu, fil sa nutelom, 340 g krem sira 240 g nutele, 120 ml slatke pavlake 5 g želatina u prahu, pola kesice, 2 kašike hladne vode fil sa kikiriki puterom. 340g krem sira, 250g kikiriki putera, 100g šećera, u prahu 120 ml slatke pavlake, 1 kašičica ekstrakta od vanile, 5g želatina, 2 kašike hladne vode, čokoladna glazura, 160g crne čokolade, za kuvanje 200 ml slatke pavlake, za dekorisanje torte, 2 kesice krem šlaga sa ukusom čokolade, priprema za tortu, sam koristila kalup sa obručem. Well. 24 cm. Obruč kalupa prekriti providnom folijom i staviti ga na sredinu tacne za tortu. Sredinu tacne, gdje će biti korica, blago premazati uljem. Korica, u vanglicu staviti mlevenu plazmu, dodati šećeru u prahu i promešati kašikom. Zatim, dodati rastopljeni maslac i mleko. Rukom sjediniti smesu i prebaciti je na pripremljenu tacnu za tortu. Prvo rukom formirati koricu, pa kašikom, s poljašnjom stranom, dobro ispretiskati, da se dobije ravna površina korice. Ostaviti na stranu, dok se sprema fil sa nutelom, ne mora u frižajder. Fil sa nutelom, želatin staviti u manju posudu, preliti ga sa dve kašike hladne vode, dobro promešati kašičicom i ostaviti da nabubri dok se sprema fil. U odgovarajućoj posudi umutiti slatku pavlaku, pazite da ne bude previše čvrsto umućena. U drugu posudu staviti nutelu i umutiti je mikserom. Dodati krem sir i dobro, mikserom, sjediniti. Ubaciti umućenu slatku pavlaku iz dva puta i umutiti da se dobije penasti krem. Nabubreli želatin staviti na tihu vatru i otopiti ga, pazite da ne provri. Otopljeni želatin sipati u krem i mikserom ga sjediniti sa ostalim sastojcima. Pripremljeni krem sipati preko korice, poravnati i staviti u frižajder, dok se sprema drugi fil. Fil sa kikiriki puterom, želatin pripremiti na isti način, kao i u prvom filu. U odgovarajuću posudu staviti slatku pavlaku i umutiti je. U drugu posudu staviti krem sir, dodati šećer u prahu i umutiti. Zatim, dodati kikiriki puter. Puter možete kupiti gotov ili ga sami napraviti. Ja sam ga napravila, uzeti 250 g pečenog, neslanog, kikirikija i staviti ga u blender ili u secko, u blenderu ćete ga brže umutiti, ali može i u secko, samo što je sporije. Dodati prstohvat soli, kašičicu meda i kašiku maslinovog ulja. Možete da ga napravite i bez dodavanja ovih sastojaka, ali meni je ovako ukusniji. Mutiti ga u blenderu sve dok se ne pretvori u kremastu smesu. Ko voli, može da ostavi i pomalo sitnih komadića kikirikija i ekstrakt vanile, pa dobro sjediniti. Iz dva puta ubaciti slatku pavlaku i sjediniti je sa ostalim sastojcima. Na kraju dodati pripremljeni želatin i sve dobro, mučenjem, sjediniti. Izvaditi tortu iz frižidera, sipati fil sa kikiriki i puterom, dobro poravnati, ponovo, vratiti u frižajder kada se film malo stegne, početi sa pravljenjem čokoladne glazure. Čokoladna glazura, odgovarajuću posudu izlomiti čokoladu na kotkice. U drugu posudu sipati slatku pavlaku i staviti je na vatru. Pavlaku zagrevati, na srednjoj temperaturi, da se zagreje, ali ne sme da provri. Vrelu slatku pavlaku preliti preko izlomljene čokolade. Mešati da se čokolada rastopi. Ako je potrebno, posudu staviti na tihu vatru i nastaviti mešanje, sve dok se ne dobije glatka glazura. Skloniti posudu sa vatre i ostaviti da se glazura prohladi. Kada bude mlaka sipati je preko fila od kikiriki putera, protresti malo tacnu sa tortom, da se fil ravnomerno rasporedi i vratiti tortu u frižajder, da odstoji preko noći. Narednog dana izvaditi tortu iz frižidera i skloniti obruč. Možete je ostaviti i tako ili je dekorisati šlagom. Ako se odlučite za drugu varijantu, šlag umutiti prema uputstvu sa pakovanja i dekorisati tortu. Vratiti je u frižider na sat vremena, pa je poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.